Unutar Upravnog odjela za graditeljstvo i okoliš, osim odsjeka za prostorno uređenje i graditeljstvo i odsjeka za planske poslove i zaštitu okoliša, djeluje i odsjek za izvlaštenja. Čime se bavi, saznate u prilogu. Radi se o širokom djelokrugu poslova kojeg obavlja oko 20 djelatnika. On je zapravo orijentiran na postupke osiguranja dokaza, o stanju vrijednosti nekretnina, na nepotpuno izvlaštenje i na potpuno izvlaštenje nekretnina. U ovoj godini je znači u radu bilo ukupno oko 2000 predmeta i 630 ih imamo u ovom trenutku riješenih. Tu je najviše riječ zapravo o korisnicima izvlaštenja nekretnina kao što su Hrvatske vode, dakle u projektu zaštite od poplave grada Karlovca, grada Ogulina, zatim je tu vodovod i kanalizacija Vojnić, Hrvatske ceste, grad Oze, dakle tu su nam takve veće tvrtke, korisnici izvlaštenja, dakle unutar tog odsjeka imamo oko 20 ljudi koji redovno rade te poslove izvlaštenja. Riječ je o kompleksnim postupcima. Riječ je o postupcima koji nisu uvijek ugodni, međutim mi kao provedbeno tijelo jednostavno moramo postupati prema važećim propisima Republike Hrvatske i ne možemo preispitivati preduvjete za te postupke izvlaštenja. Ovom prilikom pročelnica Jarnjević dotakla se i ogulinskog modela. Riječ je o jednom specifičnom slučaju, specifičnom modelu kojeg je zapravo začetnik naš župan Damir Jelić i gdje smo mi 2017. godine sa Hrvatskim vodama sklopili ugovor, odnosno jedan sporazum koji mi preuzimamo rješavanje imovinsko-pravnih odnosa iz razloga jer smo željeli pomoći, jer smo detektirali da je rješavanje imovinsko-pravnih odnosa izuzetan problem i htjeli smo nekako dati svoj obol i sa svojim stručnim kadrovima pomoći u rješavanju imovinsko-pravnih odnosa. Mi smo zaista oformili 5 timova po 2 pravnika, to je bilo 10 pravnika koji su svi u sustavu županije, odnosno županijskih institucija, dakle to su sve ljudi koji su diplomirani pravnici, ali koji su uz ovaj dio koji se odnosi na rješavanje imovinsko-pravnih odnosa isto tako rješavali svoje matične poslove, dakle ovo je njima bio jedan dodatni posao. Ubrzanje je bilo zaista veliko, ističe pročelnica. Bila je riječ o 6-7 puta većem ubrzanju u odnosu na prethodna razdoblja od 1999. godine. I dakle, mi smo preuzeli tim sporazumom rješavanje 339 čestica, gdje smo nakon godinu dana u suradnji sa Hrvatskim vodama ponovno vratili Hrvatskim vodama 50 čestica, a preostale smo mi sve rješavali. Znači, ja moram pohvaliti zaista rad naših pravnika koji su početkom ove godine u potpunosti završili svoj rad vezan uz ogulinski model. Dakle, što se tiče same Karlovačke županije, njenih pravnika i pravnika njenih institucija, mi smo zaista obavili svoj posao, naglašavam, početkom 2020. godine. Preostalo je još 10 čestica koje su sve u visokoj fazi završnosti. Prema saznanjima koje imam iz koordinacije sa svojim kolegama, radi se o postupcima koji će biti završeni u sljedećih mjesec dana. Tako da ćemo onda, evo stvarno očekujemo da ćemo moći imati riješene imovinsko-pravne odnose i da nam to što se tiče same retencije Ogulin neće više predstavljati nikakav problem. Riječ je o zaista kompleksnim, neugodnim postupcima, međutim naša uloga je da sukladno podnesenim zahtjevima korisnika izvlaštenja provedemo određeni postupak i da izdamo rješenja o potpunom ili nepotpunom izvlaštenju, zaključila je Jarnjević.